Ja ću sad osvrnuti na jednu stvar, zašto mi imamo ovako stanje isto tretirano dolju Neretvu kao što smo imali prije. Možda će to malo biti nezgodno reći, ali ja imam pravo što govorim. Vidite. 71. godine pojedini ljudi, među njima i Luka Bebić, je bio glavni taj koji je vodio politiku kao desetak komiteta, a kasnije koji je predsjednik općine za ovako stanje po Neretvi koje. I kada se postavlja pitanje zbog čega je na određen, ma ne gruba je riječ, reći genocidan način, ali na nepošten način hrvatski živa u obuzem tretira, to možemo zahvaliti drugu Luku Bebiću, koji je tad on naređivao da se taj hrvatski narod tretira ovdje na čovje Hrvatske, jer je bio sekretar komiteta, a kasnije predsjednik općine. I onda se postavlja pitanje zašto neko nije išao u obranu hrvatskog naroda od maltretiranja, stranima tretiranja milicije, kad taj isti čovjek koji je romario da ovaj Donji kraj bude onakav kakav je bio, sada je u Čeglištu gore i dalje nam dijeli sudbinu, da li smo mi imao općinu, kako smo mi biti, ko je podoban, ko nije i tako dalje. Ako on misli da se on iskupio za podizanje spomenika Stjepana Radića i da se zaboravilo sve ono, može ga se pitati u javnost nam i njegovim izjavama i tako dalje, da je Obuzet i Donja Neretva najnacionalističkiji kraj u Hrvatskoj. Koje mjere treba poduzeti? Ne znam, neću ulaziti u stranke koje su ga izabrale, ali smatram da takav čovjek nije zaslužio da predstavlja hrvatski narod, odnosno Donju Neretvu, jer nije u prošlosti, ali u sadašnjosti pokazao dobru volju da svi isti budemo i da se gospodarstvo i sve ostalo odvija na cijelom području Neretve, onako kako smo i tražili i kako smo priželjkivali od naše